radi se o jednoj inicijativi ne Dubrovčana, ovaj put ipak Zagrepčana, naših bliskih prijatelja. I ovo je drugi ili treći put da ista ekipa pokreće stvari. Upravo ćemo svirati ja i kolega Ilija, inače iz benda Mistika, domaća snaga. Svirat ćemo pruži podršku. A ovi ljudi što dolaze, pa lijepo ih je vidjeti. I drago mi da će uspjeti. Znam neke ljude simo tamo. I onda znači uz pomoć i mog, ajmo sada tako nazvati, znači bivšega benda i bendova znači koji su svirali se nama još iz Zagreba. I znači bendova iz Dubrovnika došli smo znači do te ideje da znači napravimo ovaj večerašnji koncert koji se održava upravo ovdje u Lazaretima. Ja nisam baš upoznat s metal scenom u Hrvatskoj, mislim znam par bendova koji su i ovdje s kojima smo svirali davno prije, ali ono ne može taj metal doći puno do izražaja. Zato što je tako, danas i u svijetu, mislim, ne ide, jednostavno ne ide, nije to. Ali evo, mi sviramo ovdje, pa makar za nas sviramo i svirat ćemo i dalje. Ovo je drugi put u biti da nastupamo u Dubrovniku. Nastupali smo u Dubrovniku prošle godine u 4. mjesecu na istom mjestu, nešto drugačijem sastavu, ali sjećanja su fenomenalna, tako da smo odlučili opet doći i doći ćemo svaki idući put kada budemo pozvani.